među nama. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Priznajemo svoje grijehe da možemo dostojno proslaviti sveta otajstva. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam griješih krula mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini. I na zemlji mir drugima dobre volje. Slavimo te, blagosiljamo te, klanjamo ti se, slavimo te. Zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Božji, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjediš desne Otcu, smiluj nam se, jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Hriste, sa svetim Duhom, slavim Boga Otca. Amen. I dragi Hrvati i Kotorvarošani, sve vas srdačno pozdravljam, posebno pozdravljam branitelje i članove svih udruga, obitelji poginulih branitelja i invalide. Neka ova sveta misa, kako sam rekao već i na početku, bude za sve nas nazočne, za naše drage pokojne, osobito za poginule hrvatske branitelje Drugog svjetskog rata i poraća. Njih 557 u Drugom svjetskom ratu i Domovinskog rata 170. Istinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruž života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Evo službenice Gospodnje. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isuse. I riječ je tijelom postala. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isuse. Moli za nas, Sveta Bogorodice. Pomolimo se, milost svoju molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelu na vještenju spoznali utjelovljenje Krista Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu slavlju skrsnuća, prevedeni budemo po istom Kristu Gospodinu našem. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Da se dostojiš svoju svetu crkvu ravnati i uzdržati. Da se naše drage pokojne osobe, naše drage branitelje, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isuse. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, počivali u miru. I za mir, i za zdravlje, i za naše obitelji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isuse. Marijo, kraljice mira, Marijo, zdravlje bolesnih, Marijo, pomoćnice kršćana, Sveti Franjo, Gospodin s vama, blagoslovio nas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Pođimo u miru. Klanjamo ti se, Sveti Gospodine Isuse Hriste. Čuj nas, Majko naša, tebi vapimo mi svi, svaki srce sad iznaša, srce puno ljubavi.
Kod nas je na blisu i kraj kuće. Moram mi gajiti, a ponovo na vratu. Morat ćemo ga nazvati kao Da kažem ocu kad me pita gdje sam, s kim sam, kako sam, šta radim. Šta da kažem, šta da slažem sad, a da ga ne rastužim, da mu bol ne pričinim. Šta da kažem majci što me nema, da se javim u dom da joj svratim. Šta da kažem, šta da slažem sad, a da je ne rastužim, da joj bol ne pričinim. Nedjelja i svi ste tu, sve podsjeća na sreću. Nedjelja, a više vas ja zagrliti neću. Nedjelja i svi ste tu, a mene s vama nema. Daleko negdje sad na put bez povratka, vaš sin se sada sprema. Nedjelja i svi ste tu, sve podsjeća na sreću. Nedjelja, a više vas ja zagrliti neću. Nedjelja i svi ste tu, a mene s vama nema. Daleko negdje sad na put bez povratka, vaš sin se sada sprema. Moje bi pjesme pobjedile, znaj, a sretna duša otišla u raj. Kad bi ti rekla mi volim te, moje bi usne ljubile te, znaj, i našoj sreći ne bi došao kraj. Kad bi ti rekla mi volim te, kad bi ti rekla mi volim te.